Advent, vreme na izčakuvanje. Draga braćo i sestre, prešli smo u onaj drugi dio dožašća od 17. do 24. prosinca, u kojem je cijela crkva usmjerena na prvi Kristov dolazak. Do sada smo bili više usmjereni na drugi Kristov dolazak. Ali sada, evo, cijela Božja riječ, cijela liturgija nas malo po malo kroz ove dane priprema na rođenje Isusa Krista. Evo, zato isto smo čuli ovo evanđelje koji možda ovako na prvi pogled se čini kao jedno nabrajanje imena. Neko bi rekao, ma to je dosadno evanđelje, što je to? Je li to riječ Božja? Što to meni govori uopće? Međutim, ovo evanđelje je jako važno. Evanđelist Matej ne bi to zapisao da to nije važno. Zašto je važno? Jer za izraelski narod povijest je jako važna. Povijest je nešto sveto, jer je to povijest spasenja, jer je to povijest u kojoj je prisutan Bog. I svaki život, i svako ime koji se nabraja je nešto prevažno. Svako ime je jedna osoba, je jedno, da kažemo, jedno Božje djelo u povijesti spasenja. Evo, to je već nešto što može govoriti svakome od nas. Evo, tvoje ime, tvoj život je nešto važno. Evo, nije samo jedna brojka. Matej bi mogao slobodno reći, evo, od Abrahama do Isusa Krista bilo je 3 put po 14 naraštaja i toliko. Međutim, ne, on nabraja imena. I ako idemo tražiti ova imena u Bibliji, mnogo od njih ćemo pronaći. I pronaći ćemo da iza ovih imena se sakriva jedna povijest. Ne jedna idealna povijest. Ne jedna povijest u kojoj nema problema, u kojoj sve ide u redu. Ne, dapače. Jedna povijest i grijeha i Božjeg milosrđa. Ako samo pogledamo, evo koliko je u ovoj povijesti stvarno, koliko vidimo grijeha, koliko je bilo padova, kralj David, onda koliko je bilo stranaca u toj povijesti. Tu se nabraju Ruta, koja uopće nije bila Židovka, onda isto Tamara i mnoge druge žene, evo, koje, možemo reći, na neki ljudski način ne bi trebali ući u tu povijest spasenja. Evo, sve to i grijeh i drugi stvari, evo, sve to je dio ove povijesti. Ove povijesti u koju ulazi Bog. Evo, braćo i sestre, to je nešto divno, jer puno puta mi preziramo našu povijest. Puno puta mi kad gledamo naš život, onda počnemo, evo, crtati ono što se ne bi trebalo dogoditi. Evo, mnogo toga se događa. I grijeha, i stvari koje ne stoje. Ali Gospodin ulazi u tu povijest. Gospodin djeluje u toj povijesti, ne u nekoj idealnoj povijesti koju bi možda mi htjeli. Evo, jer mi još uvijek ponekada ne vjerujemo da Bog stvarno može ući u tu povijest. Da Bog se stvarno može smilovati meni. Ne vjerujemo. Evo, zato Gospodin, evo, i sa ovim dolaskom Isusa Krista ti želi reći nešto divno. A to jest da Bog u svakom trenutku u tvojoj povijesti bio je prisutan. Ako je neki događaj koji ti ne možeš prihvatiti, koji misliš da je nešto što nije trebalo biti dio tvoje povijesti, onda gledaj povijest izraelskog naroda. Gledaj Kristovu
povijest, njegovo rodoslovlje i vidjet ćeš da Bog iz grijeha izvlači dobro, da Bog iz smrti izvodi uskrsnuće, da Bog pobjeđuje grijeh, da Bog čini dobro i da Bog može i nešto zlo iskoristiti za dobro. Evo večer smo s mladima gledali jedan film, zove se Ostrov, Otok, u kojem jedan monah koji je u Drugom svjetskom ratu ubio jednog čovjeka, cijeli svoj život živi okajajući ovaj grijeh, ponizan, svjestan svoje slabosti. Ovaj jedan događaj, za koji se na kraju ispostavilo da uopće nije bilo ubojstvo, jer taj čovjek je preživio, ali ovaj događaj mu je pomogao. Mu je pomogao da još više upozna Boga, da može više biti malen, otvoren za Božje djelovanje. Evo ovaj događaj nije bio na njegovu osudu. Bog ga nije kaznio, Bog ga nije maltretirao zbog toga. Nego evo mu je dao jedan velik dar. Evo da bude ponizan. Iz ovog dara vidimo koliko darova ima ovaj čovjek. Koji njega dolaze ljudi, koji se liječe, koji primaju Božju riječ. To je nešto divno, braćo i sestre, jedan primjer onoga evo da Gospodin stvarno djeluje i preko slabosti i ponekada iskoristi grijeh čovjeka da nam pomogne. Evo zato, uvijek kršćanstvo nije brisanje povijesti, nije zaboravljanje, da zaboravim sve što je bilo, počnem jedan novi život bez problema. Ne, kršćanstvo je uvijek to da Bog ulazi u tvoju povijest. Da Bog ulazi u tvoj život. Otvorimo danas srce. Ne boj se. Budi jednostavan. Prihvati da Bog može učiniti nešto divno u tvome životu. Amen. Padaj s neba, roso sveta, padaj s rajske visine. Vapijahu starog svijeta, duše čiste, pravedne. Otvori se zemljo mila, da iz plodnog tvoga krila u taj sretan, blažen čas svemu svijetu nikne spas. U taj sretan, blažen čas
Čitamo razmatranje Andreje Švarc iz knjige Blagotvorna riječ za svaki dan. O snazi naših želja. Može se dogoditi da moja želja ne bude tako brzo ispunjena, da moji snovi neće tako brzo postati stvarnost. To može nanijeti bol, a može čovjeka čak i zavesti u smislu da u buduće radije ništa više ne poželi, nego da mu želja ostane neispunjena. Postoje želje koje su do te mjere nestvarne da moraju, tako reći, nužno stvarati probleme. Možda mi je pred očima u vrijeme izricanja želje bila pogrešna slika. Recimo, odnos u kojemu ne bi bilo nikakvih konflikata, ili život bez ikakvih briga i problema, ili crkva u kojoj svaki svakoga razumije. Ukoliko se neka želja trajno ne može ispuniti, bilo bi nužno, potrebno i korisno preispitivanje predodžbe povezane s tom željom. Drugo, u životu svakog čovjeka mora dakako biti želja koje ostaju neispunjene, kako ne bi zapao u stanje prezasićenosti. Naime, tek me neispunjenost želja tjera naprijed. Moja čežnja je pogon i pogonska sila pomoću koje kročim putem. Ukoliko bi dobra vila jednoga dana došla do mene, ja već imam za nju pripremljenu prvu želju. Nikada ne ostati bez želje. Došašće je vrijeme izražavanja dobrih želja. To je vrijeme koje me vraća sebi samome i svom osmišljavanju, koje iziskuje od mene obraćenje. Umjesto da prebrzo zapalimo svijeće i ispostavimo se radije tamnim predjelima svoje unutrašnjosti, prihvatimo je takvom kakva jest. Tek tada moći će iz nje niknuti čežnja za drugim, boljim svijetom. Takva duboka čežnja neće naravno ostati ni mene samoga hladnim i nepokretnim. Ona će me pokrenuti, učiniti me nemirnim, dok se napokon i sam ne odlučim na iskorak u nepoznato, s jednom jedinom zvijezdom pred očima i jednim jedinim obećanjem u ušima. Došašćem. Advent. Vreme na iščekuvanje.